21. znači Kosar 2017. gospoda, ovo je to Andrićev grad. Prekrasno. Zadnjego Njegoštava, znači. Oh, he died way before we started. Da. 16 years before. Tamo je pivnica. Fenomenalno. To ima glasa, zove svi glasa svoj zajedno. Do Bosne, znači. Ima zove ovaj svoj. Ne pitaj se svi građani. Ne znam koji kandidat, ja ovdje sam neko zove. Što smeneš me? Pa Japan i Fino. Vidi. Tvrdinjata, baš kao što saka. Amerika.